nagradama, a uistinu ih ima puno. Dobar dan, ja sam Mario Vučić, predsjednik Hrvatskog sportskog saveza gluhih. Pozdravljam se u ime sebe i svojih sportaša. Kao prvo želim reći da Hrvatski sportski savez gluhih je počeo raditi već dugo, neovisno o promjenama države. I povijest gluhih počinje od 1885. godine kad se formirala prva škola za gluhu djecu u Zagrebu. I nakon toga su se gluha djeca koja su se vršile školu formirali kao udrugu 1921. A sport se počeo ozbiljno baviti kontinuirano sve do sada od 1925. godine. Na temelju što je od toga 1927. su bile prve olimpijske igre gluhih koje su sad po redu 21. I što možemo reći da se to održava svake 4 godine. I razlika između sporta gluhih i sporta invalida jeste što su se invalidski sport paraolimpijske igre su počele 1960. I tako da su to odvojena dva sporta koje je u svijetu prepoznato, priznato i ekvivalentno kao što su i olimpijske igre zdravih osoba, kao i olimpijske igre gluhih i paraolimpijske igre koje su novim donošenjem zakona o sportu 2006. godine. Gdje smo mi kao Hrvatski sportski savez gluhih postali samostalni, a prije toga smo bili članovi Hrvatskog sportskog saveza invalida. Rezultati su od 1969. godine kad su se gluhi iz bivše Jugoslavije, a gdje je bilo najviše iz Hrvatske, prisustvovalo na olimpijskim igrama, počev od nogometa, gdje su bili 5 puta za redom olimpijski pobjednici od 49. do 69. gdje je bilo najviše iz Hrvatske, gdje su bili poznati nogometaši mnogih gluhih, a nakon toga tradiciju je nastavio rukomet sve do sada u bivšoj Jugoslaviji i čak i sad odvajanjem Hrvatske iz bivše Jugoslavije. I rukomet je u ovom času najbolja momčad, gluha reprezentacija je najbolja momčad na svijetu. A ne samo u rukometu, imamo i mnogo dobrih rezultata u drugim sportovima kao u streljaštvu i u skijanju. Moram reći da prošle godine 2007. naša mlada 15-godišnjica Rea Hračke je osvojila brončanu medalju u slalomu na olimpijskim igrama gluhih u Americi u Salt Lake City. Poštovani gledatelji, sam kraj emisije posvećujemo mladim košarkašima oštećena sluha iz Zagreba koji su nedavno u svome gradu odigrali utakmicu protiv Pesara iz Italije. Naši Silent Warriorsi su izgubili, no već se pripremaju za nove nastupe u C1 ligi Zagrebačkog košarkaškog saveza. Klub mladih Hrvatske verbotonalne udruge koji okupljaju naše košarkaše u stalnoj su potrazi za sponzorima radi boljih uvjeta rada svih svojih aktivnosti. O njima ćemo više saznati za mjesec dana kada ćemo cijelu emisiju posvetiti sportskim i kulturnim aktivnostima osoba sa oštećenim sluhom. Evo, dragi gledatelji, čuli ste sve. Danas, evo, zahvaljujem još jedanput predstavnicima naših paraolimpijaca. Za 2 tjedna smo ponovo, govorit ćemo o temi ortopedska pomagala i sve što uz to ide. Poštovanje, doviđenja.